Kažu da je manifestacija stvar misli i energije. Ali postoji još jedan ključni dio, akcija. Svaki veliki cilj počinje malim korakom. Kada svakodnevne odluke uskladiš sa svojim namjerama, manifestacija se ubrzava. Dosljednost je most između mašte i stvarnosti. Svaki put kad odabereš akciju koja te približava cilju, šalješ signal svemiru. Taj signal vraća prilike, ljude i trenutke koji ti pomažu. Čak i najmanji korak u pravom smjeru bolji je od stajanja u mjestu. Ako padneš ili pogriješiš, i to je dio puta, jer i iskustvo je akcija koja te uči. Zato ne čekaj savršene uvjete, počni sada s onim što imaš. Male akcije ponavljane svaki dan grade novu stvarnost. I zapamti, manifestacija nije čudo izvana, nego rezultat tvog fokusa i tvojih postupaka iznutra. Tvoje misli pokreću, ali tvoje akcije ostvaruju. Zaprati za još poruka koje mijenjaju perspektivu,